dragi gledatelji. Pred vama je još jedno pitanje tjedno u programu Osječke televizije. Vjerujem da ste svi vi mnogo puta, posebno iz usta vladajućih, čuli za projekt Slavonija, Baranja i Zapadni Srijem, no nisam siguran da baš svi točno znaju o čemu se radi. O svim tim silnim, više milijunskim projektima razgovarat ćemo danas s gostom u našem studiju. Meni je zadovoljstvo pozdraviti župana Osječko-Baranskog, gospodina Ivana Anušića, koji nam se upravo Pri prije koji sat možemo to tako reći vratio iz nove gradiške gdje je održana zapravo osmi, osma sjednica savjeta za slavoniju baranju zapadni srijem i stoga velika zahvala što ste nam došli danas hvala lijepo na da u pravu ste ja sam se uspio vratiti iz nove gradiške u prvom sati i dva vremena evo malo sam se evo, ovaj odmorio i evo me u studiju vjerujem da je bilo Spremam produktivno. Spreman na pitanje da vjerujem da je bilo produktivno pa je ovaj, ovo osmo potpisivanje je bilo izuzetno produktivno za Osječko-baranjsku županiju, izuzetno stvarno smo potpisali smo možda, pa dobro, neću možda pretirati, ako kažem jedan povijesni, povijesni ovaj, ugovor o financiranju projektne dokumentacije za novi klinički bolnički centar mm -hmm. u Osijeku, ukupna vrijednost 40 milijuna kuna samo projektne dokumentacije i evo mislim da jako, jako, jako dugo a možda od samostalnosti Republike Hrvatske na istoku Hrvatske nije bila ovako velika investicija, to neće se dogoditi ovako velika investicija, ali se nije dogodila, kao što je klinički bolnički centar. Predviđanja su da znači, će koštati oko 2 milijarde kuna. Doći ćemo još malo onako obuhvatnije do kliničkog bolničkog centra, no možda kao sam uvodnik u ovaj naš današnji razgovor projekt Slavonija Baranja, Zapadni Srijem, samo ime sugerira kako se radi o nečem grandioznom, pošto obuhvaća pet slavonskih županija. Taj projekt ili program, možemo ga mislim i tako nazvati, bio je ujedno i jedno od zapravo najjačih, najvećih predizbornih obećanja HDZ-a, odnosno danas vlade Republike Hrvatske. O čemu se točno radi, o kolikim novcima govorimo? A govorimo stvarno velikim novci govorimo o milijardama eura znači govorimo oko dvapet milijarde eura u ovom trenutku ugovorenih i dogovorenih projekata već novaca koji su izrealizirani kroz projekt i ono što zasigurno što će se izrealizirati u vrlo kratkom ruku. sredstva s kojima baratamo su velika ali ne tolika da bi bila na neki način ovaj rješenje svih naših problema to mm -hmm. moramo biti potpuno jasni i izravni u tom kad to kažemo ali ono što je bitno za reći, započeli smo raditi jedan ozbiljan posao. To mi je izuzetno drago jer uvijek u poslu kojim ja radim, kojeg sam radio dok sam bio na drugoj poziciji, prije što sam postao župan Očičko županije, uvijek sam gledao da radim posao koji ima budućnost, koji ima strategiju i koji donosi određene i druge sekundarne benefite kad taj projekat dovršite. Mm. To znači nije projekat samo ajmo ga napraviti da bi ga napravili, nego idemo vidjeti šta može taj projekat napraviti za cijelu zajednicu. U ovom slučaju, upravo o tim projektima sada govorimo, pet županija je uključeno u projekt Slavonija, Baranja i Srijem i svih pet županija imaju svoje određene ideje, svoje određene strategije, vizije, šta bi to trebalo biti. Mm. I na neki način svi se koordiniramo, razgovaramo i realiziramo one projekte stvarno koji imaju apsolutno smisla. Kad govorimo o kliničkom bolničkom centru, centru, gospodarskom centru, centar za regionalni distribuci centra za voće i povrće, kad govorimo o PC koridoru, kad govorimo o, o svim projektima koje, o, sad sam 3-4 ovako iz rukava ali ima ih stvarno jako puno i bit će ih još jako puno i poslije ćemo razgovarati kao što ste sami rekli. To su projekti koji moraju i trebaju oživiti isto Hrvatske. Neće ga samo oni oživiti. Znači moramo svi zajedno jako puno na tom raditi. Moramo na neki način možda i promijeniti malo način našeg razmišljanja i odnosa prema Hrvatskoj, prema zemlji u kojoj živimo, gradu, selu, poslu, zajednici, društvu u kojem živimo. Znači to moramo na tom imamo malo raditi. Nije sve... Ovaj, nije nam niko za ništa posebno kriv koliko smo recimo sami sebi kriv zbog mm. onog čeg se danas nalazimo. Kako god to sad zvučalo, ali to je stvarno tako. I moramo se malo drugačije početi ponašati, odgovornije se početi ponašati, biti konkretniji u našim projektima, ali biti odgovorniji u svom poslu, u svakom nivou. Da li je to politika, da li je to gospodarstvenik, da li je to onaj koji održava javnu rasvjetu ili onaj koji radi u nekakvom drugoj tvrci ili onaj koji je župan ili način. Moramo početi malo sinergijski djelovati, zajedno raditi ozbiljnije, odgovornije i rezultati će jednostavno do, početi dolaziti. Nije jednostavno preko noći promijeniti trend koji je stvaran jako, jako dugo. U jednom trenutku je taj trend namjerno stvaran, u drugom trenutku jednostavno je bio je Eto, slijedom svega onoga što se događalo u prošlosti u kojem ja sad ne bih gubio puno ovaj vremena ni riječi na to smo došli do situacije u kojoj smo došli. E, Odjedanput je Slavonija postala predmet u Hrvatskoj, predmet područja u Hrvatskoj, da. područje slučaj, predmet rasprava na nacionalnom razinu koji kao da, to vam je, znate, tamo u Slavoniji, tamo je sve teško. Tamo su jako je teško i jako veliko je siromaštvo i ljudi nemaju čega živjeti, ljudi bježe iz Slavonije. Da, naravno, i, ali vidimo to mijenjati, prelažno stalo kukati na svoj Da, defetiva, defetizam je zapravo jednako poražavajući kao i same te neke gospodarske brojke, vjerojatno. Ne možete, nećete vjerovati koliko sami sebi zadamo problema svojim, na, svojim stavom. Znači, moramo promijeniti stav. Kako izgleda u, u razgovoru sa kolegama? Možda nista, stara, nista. ministrima vlade, drugih dijelova Hrvatske, što, što kaže jedan Gari Kapeli kad se vidite? ovako ću vam reći vrlo iskreno znači nijedan ministar premijer vlada bila ova ona ili neka treća u buduće ili ljudi koji žive jednostavno ljudi koji promatraju i slušaju o, o dubrovniku o splitu o slavoniji o novoj gradišci osijeku o bilo kojem drugom gradu a nisu ovdje bili slušaju kroz medije takvu sliku stvaraju a slika uvijek kroz medije nije baš ono bajna i krasna naravno Loše vijesti se bolje prodaju da je puno i bolje dobro. i naravno to je uvijek vijest E sada, vi ako ćete doći gore i takav nastup i dalje imati i reći ok, da, teško je, pa još šta se može i da li se može, nećete dobiti ništa. Znači, nećete ništa. Vi morate djelovati, raditi, tražiti, imati inicijativu, znati šta hoćete i u tom ustra I onda dobiti. Stav je vrlo bitan. Politika je zanimljiva igra. Vi u politici možete ovaj, imati odličnu poziciju na lokalnoj razini, biti pobjednik svih izbora, ali gore ne morate uopće kotirati dobro, ne gore. Govorim kad govorim o sustavu, gore, kad govorim gore, govorim u Zagreb, ali govorim o, o, o sustavu koji je u ovom trenutku vlada. Znači, morate znati šta hoćete. Ne možete doći ovaj, pred ministra i tražiti nešto što je nerealno i neobjektivno da to uopće ovdje dobijete. Ali ono što tražite da je realno i objektivno i ono na kraju krajeva što mora se napraviti to da bi se stvorile nekakve dodatne vrijednosti, e, tu nema pregovaranja, to se mora odraditi. I to morate iz, izlobirati i sa samim premijerom i sa ministrima i znate šta hoćete. I u pravilu je vrlo dobro, odlično, to što u ovom trenutku, sve ono što smo tražili, sve ono što mislimo da trebamo i da možemo i da će nam koristiti kao projekt, smo uspjeli izlobirati. Znači, napokon vlada sluša razine koje su ispunjene da li je to regionalna županija da li su to lokalne ili, ili o, lokalne ili regionalne znači sluša i komuniciramo i upravo taj savjet nije samo da bi mi sjeli potpisali nekakve ugovore to je svečanost na kojoj mi nakon šest mjeseci sjednemo i potpišemo ugovor, a tih šest mjeseci do smo mi svi jako jako puno radili sa svim tim ministrima posebno sa ministricom žalac posebno sa ministrom tolušićem posebno s premijerom to su ljudi koji u ovom trenutku i ministar Marić, Mar, Mar, Marića ne smije zaboraviti, ministar uh, Goran Marić u državne imovine koji je jako, jako puno i još ćemo jako puno o njemu pričati kao u budućim emisijama o projektima koje još pripremamo. Koji je vrlo bitan jer većina projekata zapinje zbog, je prije zapinjao zbog odnosa imovinsko pravnih odnosa u mm. kojim je država bila vlasnik. niste mogli doći tamo do prije deset godina do prije pet godina, apsolutno niste mogli naći čovjeka s kojim možete porazgovarati da jedno zemljište koje mi ne treba, trate preko njega trebamo pravoslužati samo niste mogli to dobiti. To je bilo nevjerojatno. To je, to je jedna situacija bilo u kojoj sam ja kada sam sjećam se rješavao gospodarsku zonu antunac, u jednoj godini preko 50 puta otišao u Zagreb, osobno sam nosio papir po papir i nisam rješavao sa glavnim ljudima, jer tad se to nije moglo snimati, nego sam rješavao preko referenta i referentica kojima, koji su mi onaj proguravali taj naprijed. Da, ona, da napravimo samo pravo služnost određenih vodova koje treba preći preko državnog značaja. A znači. kakvih teh mjesta ima po Slavoni i Baranji? Pogotovo gore u Baranji znam da ima mjesta koja su nekada bila, recimo, pustare gdje je sve zapravo državno vlastništvo. Imali ste nešto? primjer sada Krndije. Mm -hmm. Cijelo selo. Da, da, cijelo selo. Cijelo naselje. Naselje je vlasnik država. Inače, sada je ministar Goran Mari, Gora Marić je bio i popisali smo sada. Su, ljudi su, mislim, to ispada sad na neki način, ono, da li ste nam ono što biti i je naše. al Ali opet, mi se moramo sad da smo mi bili u poziciji da su ti ljudi živjeli u kućama i živjeli na zemljištima koji nisu bili njihovi. Evo, danas su vlasnici toga. Mislim, to je nešto što se smatra, ja smatram, nešto što je trebalo već davno napraviti što je podredovno. Ali govorim stvarno o problemima u kojima se Hrvatska nalazi kroz birokraciju, i administraciju koja je apsolutno problem veliki i na koji se mora početi rezati izuzetno učinkovito se mora rezati i kruto se mora rezati bez, bez imalo milosti i mora se ovaj, osloboditi da sustav prodiše i moramo smanjiti administraciju, birokraciju, moramo decentralizirati još sustav koliko je to moguće da bi se mogli razvijati na neki način i vidjeti razliku između kvalitetnih ljudi koji vode regionalne i lokalne samouprave od onih koji to nisu. Jer ako svi dobijemo isto i ne date mogućnost da se neko razvije, a ima ideju, ima viziju, mm. ima znanje, morate mu to dopustiti. Spominjate ovaj sad državnu imovinu do nedavno, do prije koju godinu nije ni postalo ministarstvo državne imovine. Ako, ako ne, ne, ne nije, nije postalo. To je bilo, znači, ima, sjećate se, to je bila ona agencija audio, mm -hmm. pa se onda zvala Dudi, Dudi, Pa uglavnom to su agencije bile koje su postale čisto da postoje, ali jedan ili dva referenta su rješavala sve predmete iz cijele u Hrvatske. Da, da kojih slično. ima vjerojatno nekoliko tisuća ili desetaka tisuća. Desetaka tisuća, tako. E, radi se o velikim sredstvima. Sad ste i sami rekli. Nekoliko projekata smo već nabrali, spomenuli. E, ono što ljudi uvijek zanima. Kad su prve lopate u pitanju. Ovo danas u biti je na ovoj svečanosti bilo potpisivanje ugovora za izradu projektne dokumentacije, znači to je još uvijek neka priča koja je dosta daleko od neke realizacije. Kad se to nešto može očekivati, imamo li već možda nekih svjetlih primjera u sklopu projekta slamoni gdje su već vidljivi neki opipljivi rezultati? Evo, pokušat ću, pokušat ću reći e, vrlo, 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 vrlo kratko. Jer opet, o tom pitanju koje ste mi postavili, mogu jako dugo pričati. Znači, ako vi ne radite ništa, ovo nije, nije automehaničarska radionica u kojoj vi dođete sa kvarom i promijenite mm -hmm. dio i nastavite dalje voziti. Ovo je sustav u kojem vi trebate pripremiti sredstva, pripremiti riješiti pravno nosi, pripremiti projektnu dokumentaciju, raspisati natječaj, to je sve, sve obaveza javnog natječaja koji traje, traje žalbeni postupak taj izgrada, izrada te projekte dokumentacije, to sve traje. I to, će, i to, i, to, ne može nitko, apsolutno nitko ne može ubrzati. I ne treba ubrzati jer to mora proći proizvoditi. I onda dolazite do jedne situacije da imate projektnu dokumenta, imate građansku dozvolu i onda počinjete to raditi. E mi sad u ovom trenutku, Regionalni distributivni centar za voće i povrće imamo ove godine, vjerojatno već započinemo ga raditi. Mm -hmm. e, regionalni centar za gospodarenje otpada, vjerojatno iduće godine ili godine ono iza. E, klinički bolnički centar, vjerovatno od današnjeg trenutka u iduće dvije godine će se raditi samo projektna dokumentacija. Par tvrtki u Europi uopće radi projektne dokumentacije za kliničke bolničke centre. Ali evo, primjer nekakog ko što smo već započeli i što radimo, to je ove godine će se započeti obnova terminala zračne luke. Uh -huh. Započela se, su se investiranja od 120 milijuna kuna u Riječnu luku Osijek. Započela je obnova tvrđe, to je započeće ove ovaj godine u desetom mjesecu, ispričavam se, obnova tvrđe, ali sve je dovršeno. E, započela je izgradnja i nastavak izgradnje PC koridora. Znači, u ovom trenutku se rade i završavaju se pomoćni objekti na PC koridoru u Baranji. Završen je natječaj za PC koridor. Tri tvrtke su se prijavile u ovom trenutku i odabir najpunijeg ponuđača, tj. izvođača budućeg i to su neke stvari koje smo još započeli a sada ne bi sad spominjao projekte koje smo mi kao županija započeli od besplatne prehrane i tako dalje energetske obnove škola domova za stare i nemoćne domova zdravlja i tako dalje obnova u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i tako dalje i tako bliže završen je projekt, projekt ide na arhitektonski projekat projekt prve gimnazije završen je projekt gospodarskog centra na način da je prijavljena izrada projektne dokumentacije znači pripremljen je projektni zadatak i on se sad započinje radi e, projektna dokumentacija će ove godine biti u fokusu ona će biti završena od ovoga nešto što je ovo što sam napomenuo da nije bit će završeno ove godine i iduće godine možemo početi sa izgradnjom znači iduće godine gospodarski centar će se započeti sa izgradnjom to je sigurno započet će se i završit će se vjerojatno u iduće dvije godine došetak PC koridora. Završit ćemo regionalni distributivni centar već iduće godine, to je sigurno. I evo, to je ono što mogu reći da ćemo doći sigurno. Kampus, svojučilišna knjižnica, zračna luka, to sve mora biti gotovo u ovom mandatu. Kako govorimo o mandatu, ovom mandatu, govorim u ove, prote, u ove iduće dvije godine koji su nam ostali u mandatu i vlade stvarno, da, i mene kao Ako žu... bi to stvarno bilo gotovo, onda bi se mogao vaš mandat nazvati iznimno uspješnim. Gospodarski centar će mm. se započeti raditi, to budite sigurni. Regionalni distributni centar za oči će, će biti gotov, PC mm. koridor će biti gotov. Započeće se sa izgranjom e, i, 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 i Pretpostavljam obnove, obnove terminala zračne Luke i to u dvije faze. Ove godine prva faza od 10 milijuna kuna, iduće godine druga faza od deset milijuna kuna, završit će se putničko pristanište za kruzere u Osijeku, završit će se tvrđa kao što sam napomenuo, završit će se kampus i treba se završiti stručna za knjižnica u ove dvije godine. Osječka bolnica. Evo, no, imamo s njime je, što sam rekao, pa evo ja se. Uh, vidit ćemo. Vidit ćemo uh, evo spomenut ćemo, doći ćemo do ovoga e, regionalnog distributivnog centra za voće i povrće. Sjećam se da ste na to dosta stavljali naglasak zapravo u predizbornoj krampanji. Svoje vlasti to je uoči. S, jel? Pričam se, samo ću, molim, samo da ne, ne Znači, sustav izanavljanja će biti veliki dio, sustava za će biti gotovo. To se zaboravim. KBC Osijek. E, na kojoj lokaciji poznato je da je ova zgrada, odnosno ne ova zgrada Osječka bolnica, pojedine zgrade u sklopu Osječke bolnice, svoja su vrata otvorila 1874. godine. To je tri preživljena rata. Ulaganja su bila tako kakva jesu. Kroz godine nadograđivala se Osječka bolnica, ali mislim evidentno je da, da to ne priliči životu u 21. stoljeću. Šta, šta stavlja Osijek? osječko banijsku županiju u položaj koji treba biti političko, društveno, sporski, kulturni, gospodarski centar istoka Hrvatske. Pa upravo stavlja kliničko-bolnički centar. I kliničko-bolnički centar je jedini do Zagreba. Drugi institucija koja je izuzetno bitna, to je Hrvatsko narodno kazalište. Evo, zaporio sam reći. Da, I obnova Hrvatsko narodno kazališta, potpisan je... Interijer već krenio, tako? Znači, potpisan je sporazum o projektiranju i izgradnji, to ovaj troškovima projektiranja i izgradnja, izgradnja obnova cijelog kazališta je na nekih 75-80 milijuna kuna i ona će krenuti također i radno iduće godine. Znači to je moguće da ćemo dovršiti ove ovaj dvije godine. Čak sam i jako uvjeren da će to tako i biti. To je Hrvatsko narodno kazalište i to je sveučilište. I u sva ta tri projekta, ako ste primijetili, smo intervenirali. Obnova Hrvatskog narodnog kazališta, kompletno cijelog, Znači, kompletna cijelog umla. I interijera, i eksterijera, i, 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 i ovaj, pročelja i svega onoga što, što čini Hrvatsko narodno kazalište i opreme same koje će pomoći uh, funkcioniranju kod samih predstava uh, i, i rada hrvatskog narodno kazališta, pa do klimatizacije i svega toga. Sveučilište, sveučilišna knjižnica, uh, znanstveni centar, znanstveno-štrežički centar u, u samom uh, kampusu i kampus se gradi. Da, novi, I, novi smješteni kapaciteti za je, studente. Tako je, da. Mm -hmm. da. I, ova, i nova klinički, novi klinički bolnički centar. Znači to su tri stvari koje od granice sa Srbijom do Zagreba ima ovdje i ovdje čini e, prevagu u odnosu i čini na neki način e, centrom svega ovoga što sam rekao. Da, se, I zato su te tri stvari izuzetno, i one su uključene u projekt Slavonije, tako smo ih projicirali i tako smo na neki način željeli i tako smo i, i reagirali naprijed, i napravili, zato jesu u tom projektu. I sad svi ovi drugi projekti koji sam navodio su dodana vrijednost. Dodana su vrijednost i gospodarski centar koji će obuhvatiti novi sajamski prostor koji Osijek nema. A trebao ga imati već jako davno jer treba Osijek imati jedan ozbiljan sajamski prostor. Virovitica ima ozbiljan sajamski prostor. Streljana to nije, da. A streljana mm. pampa je... E, prostor koji u ovom, trenutku, u ovom trenutku je čak i loša improvizacija. Znači, mislim, Osijek to mora napraviti. Zajedno smo sa gradom Osijekom, Osijeko-Balanskog županija, Osijek, ušli u taj projekat. I taj projekat je da 60 tisuća kvadrata će biti. To je ogroman samski prostor sa otvorenim i zatvorenim halama, sa konferencijskom salom koji Osijek opet nema, a trebao bi imati. E, sa potpornim institucijama o poduzetništvu i obrtništvu. Sa svim onime što čini jedan ozbiljan gospodarski centar. I on će se realizirati Pitali ste bili ova... KBC Osijek, da, sve učilište, ako se ne varam, 18.000 studenta, tu negdje brojka, a KBC Osijek je zapravo ustanova koja gravitira 800.000 ljudi. Tako je, znači, i 3.200 ljudi radi u kliničkom bolničkom centru. I knjiž, rekli ste na, na, kad ste mi poslali to pitanje, da je prva zgrada otvorena 1874. Ne. Znači, neke zgrade svakako pripadaju e, muzejima ovaj, u, u kliničkom. Znači, bolnički centar je pavinonski, vrlo je nepraktičan Mm. pacijenti se voze iz odjela na odjel i kad je vani plus 40, kad je vani minus 20 na otvoreno. E, ogromni su rashodi u energentima, hlađenju i grijanju, jednostavno, apsolutno više ta zgrada nije razina jednog ozbiljnog kliničkog bolničkog centra. I zato se radi jedan novi klinički bolnički centar, radit će se na Gackoj ulici, mm -hmm. ulici Gackoj, preko puta Mađarskog centra, zajedno u suradnji sa našim Poljoprivrednim institutom koji nam izašao u susret u tom projektu koji će 40,5 hektara zemljišta uh -huh. svojih prepustiti da bi se ustupiti na jedan način, da bi se njenovi ovaj klinički bolnički centar napravili. Tu zahvaljujem gospodinu Zduniću jer je odmah prepoznat taj projekat i izašao nam je u susret što nisu morali. I, ovaj, I mogu samo reći da je svi u nas i struke, naravno ja nisam struka ta, ali evo, sjedili smo svi i svi smo se zaključili i mi koji smo, nismo struke, oni koji jesu, ovaj, da će to biti objedinjeni jedna velika zgrada tipa one, onog kliničko-bolničkog centra kao što je u Dubravi. Mm -hmm. Znači da će biti sve u jednom prostoru, jednoj zgradi gdje će se uštediti jako puno i na prostoru i na energetima, na sve ono što je i što će biti apsolutno puno praktičnije za funkcionirati djelati. Regionalni distributivni centar za voće povrće to je bilo, čini mi se tako. Idemo što... samo se zadržati još malo na KBC-u. Možda se upravo zbog toga spominju jedno vrijeme i Eurodom, kao jedna od mogućih lokacija, upravo zbog toga što je, bi sve trebalo biti objedinjeno u jednoj zgradi. To je jedna stvar, a druga stvar, pet godina, realno, više, manje za izgradnju. Spomenu, spomenuli ste dvije godine isključivo za projektnu dokumentaciju. Znači, nemojmo, znači ja, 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 nikad do sada nisam izašao nikad u javni prostor i rekao nešto što ne mogu napraviti. Ja sam uvijek uzeo čak više rezerve da ne bude jel, da nisam ovaj, to dobro izračunao ili da sam na neki način možda to ovaj, doveo u zabud oni koji slušaju. dvije godine će trajati izrada projektne dokumentacije. To budite sigurni. Znači, tu nema nikakve dileme. To je izuzetno kompleksna projektna mm -hmm. dokumentacija i rekao sam radih samo par tvrtki u Europi koji rade, koji su etablirani u izradi projekta. Baš u tome. Da, u tom. mm. I nakon dvije godine, ja vjerujem da će biti za godinu i pogotovo, ajmo reći da će u dvije godine imati građansku dozvolu, krećemo u izgradnju. Izgradnja tog objekta će se raditi, eh, nadam se, eh, u jednom komadu, znači u jednom mm. dahu, nećemo raditi dio po dio, pa se zato i gradimo u jednom objektu da nemamo sad na ovaj smo napravili, napravljeno, ćemo sačekati, ne idemo, radimo sve napod, nema stanja. I ovaj, projekt koji se dogovara kroz novu financijsku perspektivu Europske unije, gdje ćemo i hitnu pomoć koju smo također najavljivali isto, koji će biti pokraj uh -huh. kliničko kliničkog bolničkog centra, tu smo već daleko odmakli i sa svim drugim stvarima, ide na rješenje gotovo za, novi, za, novi, za novu zgradu hitne pomoći, će se raditi kroz, kroz financiranje Europske unije. Kao što je napravljen i Pelješki most sada u ovom trenutku u financijskoj perspektivi, zahvaljujući onima koji su pregovarali za financijsku perspektivu i koji su nastavili u, u, u statističku regiju sa Zagrebom, što je, da, da nemamo da, da. te novce hmm. i ne možemo uzeti Evropi. Vi ne možete, ja mi bi danas ovo sutra bio. Financijska perspektiva se sad pregovara i ona će početi u 2021. godine. E, u toj novoj financijskoj perspektivi i naš ured u Briselu će to raditi i to sad u ovom trenutku radi. To je pregovaranje da se ostvare, da se ostave sredstva za izgradnju škola, i zdravstvenih ustana. U što ovom mm. trenutku ne možete kroz europske fondove, jer nije, nije dobro ispregovarano. To nisu ispregovarane ta područja za Hrvatsku. I ne može to trajati duže od četiri godine izgradnja te dne. Jednostavno ništa se duže danas u, danas, u današnjem sustavu i današnjem modernoj tehnologiji, na kraju kraj, kraj protoku novca koji postoji, jednostavno duže od četiri godine bilo neozbiljno graditi takav jedan objekat. I ne mislimo ga samo graditi sredstvima EU, nego i sredstvima proračuna Republike Hrvatske. Dobro, znači 2023. to bi bilo... 2023. 2024. godina klinički bolnički centar bi trebao biti izgledom i funkcijom na raspolaganju žiteljima Istoka Hrvatske. Regionalni distributivni centar za voće i povrće, mislim da mogu slobodno reći vaš projekt. Pa ovako, moj projekt je, moj, ni moj, naš zajednički projekt, ovaj, smo mi to zajedno tamo sjedili. Ja spomenuo sam da ste je. na tome dosta naglasak stavljali. U... Zašto sam stavljao naglasak na to? Reći ću vam zašto. Zašto sam ni, i, puno insistirao na tom i u predizbornoj kampanji. Zato, vjerojatno, prepozite da je moj projekt, zato ga tako nazivate. Zato što je nevjerovatno... E, Premijer je danas rekao i on će nam to ovaj, pojasniti. Malo. Da, da. Ovaj, zato što je nevjerojatno da... Očičko-Banjska županija, a sad kad pogledate malo šire, nema nijedna županija, ali ja se referiram na Očičko-Banjsku županiju, je uvijek u prvi plan stavljala poljoprivredu. Mm. Poljoprivreda, proizvodnja, mali OPG-ovi, male tvrtke, mladi ljudi, zapošljate se, proizvodite, imate vaše voćnjake imate vaše plastenike, gradimo, radimo, radimo, sadimo i živimo. A ne ste napravili ključnu infrastrukturu koja to treba podržati, a to je hladnjača, sortirnica, sušara, ulo hladnjača, hladnjača koja bi sačuvala ono što čovjek proizvede za trenutak kada on može postati konkurentni na tržišku. da vam daš traktoru, a on nema njivu. Ili date traktor bez priključaka. Mm. I vi se vozite tim traktorom gore dole po njivi i ništa ne možete napraviti. I ako se sjećate, ja sam, opet neću se referirati previše u prošlost, ali moram to napomenuti da ste mi postali to pitanje. Svake godine, ja sam bio vječnik u Županijskoj skupštini, najavljeno, Počinje izgradnja regionalnog distributivnog centra za voće i povrće. Počinje izgradnja, osigurano su sredstva. I sad kad smo ušli malo dublje, ne da se nije započelo ozbiljno s tim razmišljati, nego nije se, znalo, nije se postalo ni mjesto gdje će se to graditi. Sad u ovom trenutku kupljeno je zemljište od grada Osijeka u Nemetinu, u poslovnoj zoni Nemetinu će se to dogoditi, će se graditi i tek sada možemo početi reći da pravimo konture nečega što može biti održivo poljoprivredna aktivnost, djelatnost na području istoka Hrvatske. Slavonije, osječko županije. Zašto? Zato što će sad svaka županija dobiti... Ovaj, Osam, ismi... valjda, po cijeloj Hrvatskoj. Da, tako. Dvadeset. Mm. Dvadeset? Mm. Svaka županija će imati... Osam, tako. onda, valjda, samo ovih Osam sam ovaj prvi. Mm -hmm. Mi smo već zapra, mi smo odišli daleko, već imamo, već smo pri završetku smo projektne dokumentacije i izgradnja tog, tog objekta će omogućiti da vi, ako imate svoj plastenik, kad proizvedete rađicu, kad proizvedete krastavac, kad proizvedete, oberete šljivu, višnju, jagodom, malinom, uopće bitno, cvijeće, krompir, imate gdje to odvesti i reći ok, to ćemo sad tu skladištiti. Kada tržište Europe postane atraktivnije za taj proizvod, jer je li sezonsko povrće, mm. onda ga možemo plasirati i, i Tada je cijena toga više nije kunu i pol ili dvije kune za kilogram, nego je dvije i pol i tri kune. A to je razlika između e, profitabilnosti i neprofitabilnost. To sa jabukama vidimo Jabuke najbolje. Jabuke posebno, šljive, kajsije, breske, kako god, sve ono što proizvodimo. Veliki proizvođači u Hrvatskoj, poljoprivredni, koji rade velike površine, a već su sad one, oni su već jasni profilirani. Ima hladnjače, ne trebaju. I vi danas, kao mali poljoprivrednik, ne možete živjeti sa 20 hektara ko, proizvodnje kukuruza. Ne ide. Mm. To više nije to. To je bilo prije 30 godina da se to moglo. Sad se što više ne može. Moramo se okrenuti intenzivnoj proizvodnji kroz cjelogodišnju proizvodnju. Plastenicima, staklenicima, sustavima navodnjavanja, što također paralelno radimo. Hladnjačama, sortirnicama, gdje ćete vi moći sortirati to vaše voće, poruće, gdje ćete moći pakirati, gdje ćete moći sušiti to, gdje ćete imati potpornu instituciju koja će za vas tražiti tržište i prodavati vaš proizvod. Mm. Gdje ćete objediniti sve ono što vi proizvodite na jednom mjesto, i reći ok, mi sad raspolažemo ko županija Očko Baranjska sa 2000 tona jabuke, sa 500 tona uh, krompira, sa 500 tona šljive. Ok, tražimo tržište. ali ne tražimo tržište kad je šljiva uh, rodila u cijeloj Europi i cijelom svijetu, nego je tražimo u prvom mjesecu mm. ili u 12. mjesecu ili u trećem mjesecu kada je ona deficitna na tržištu. I pretpostavljam da će taj regionalni centar biti isplativ, zapravo poljoprivrednicima, to je zapravo osnova da, da, Mi ga da bude iskorišten. Naravno, on će biti iskorišten apsolutno, ovaj, tu nema nikakve dileme, ljudi vape zatim, znači oni koji se proizvode, koji se bave vočarstvom, oni vape za tim objektom već godinama. I zato sam stalno govorio. Ako svi tu, ako je cijela primarna i core business i primarna priča se odnosi na Očko banjsko županje poljoprivrede, pol a vi kao sustav ne proizvedete jedan jednu infrastrukturu kao što je takav jedan centar koji nije ništa pretjerno i 40-50 mm. milijuna kuna. A onda o čemu pričamo? Mislim, o kakvim ozbiljnom poslu radimo. I zato sam izistirao i u toj kampanji sam stalno bio govorio za Tregon industrijni centar i za sustav na I to ćemo, kao što sam i najavio i kao što evo, sad i govorim i dajem informacije i napraviti razvoj kontinentalnog turizma jedna priča koju dosta volite gurati isto u svojoj politici u svom djelovanju u svom radu danas jedan ugovor koji se tiče cikloturista čini mi se znači radi se o biciklizmu o čemu se točno radi Pa radi se o, o programu razvoja cikloturizma na području naše županije znači o, o, o jednostavno o programu koji će usmjeriti, realizirati kompletan sustav koji će pokrivati ciklu turizam ne samo u županiju županju, nego vezati nas pet županija. ciklu turizam je ovdje kod nas izuzetno u ekspanziji. Zato što ovdje jednostavno ciklu turizma se baviti. Znači, mi smo ravni i tu da, nije to problem. Znači, mogu i, stariji i mlađi i, i svi se baviti ciklu turizmu. I jednostavno imate šta i vidjeti kada se vozite biciklom kroz baranju kroz đakovo kroz valpovo miholjac i kroz ove naše sve područje cijelu baranju naravno mihotinu i tako dalje i ciklo turizam je jednostavno ne samo turistička ovaj ponuda i turistički sadržaj nego i sigurnosti sadržaj, i, i ekološki sadržaj na kraju krajeva tako da ovaj, na tom se puno radi i cijela europa i svijet radi jako puno na, na biciklističkim turama i rutama i tako dalje pa naravno i mi kad govorimo o, o turizmu kontinentalnom Ove godine tražili smo, evo, ponovno izašli su nam u razgovoru i naravno od, složili smo se svi tako da će tako i biti i dobili smo podršku i ministra i, i prvenstveno premijera ovaj, da se dani hrvatskog turizma 2., 3. i 4. listopada održe ovdje kod nas u Osijeku sa naglaskom na svih pežu panja. Zašto na svih pežu panja zašto i zašto je ovaj turizam i, ovaj, i ovaj sporazum o programu razvoja cikloturizma? Zato što... Evropa ne poznaje više granice država kao granice, nego regije. Mm. Ne poznaje sustav, ne sad iz Hrvatske i sad kažemo mi bi želili za cijelu Hrvatsku cikloturizam ili želimo razvijati. Ne. Znači radi se o regijama. Regija je o pet naših županija. Istočna regija, Panonska regija, mm. Slavonska regija, kako god hoćete nazvati. I kao regija moramo nastupati. Zašto? Zato što smo minijatura u Europskoj uniji kad govorimo sami kao županija. I zato je na, potpisano sporazum između nas pet župana gdje na zajednički nastupamo i u uredu u Briselu i zajednički nastupamo prema vladi kroz projekte određene koje, koje jesu, a u ovom slučaju sad govorimo o, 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 danima, o, o danima, hrvatskog turizma. E, sve ono e, što se ovdje može ponuditi u kontinentalnom turizmu, e, još treba raditi na tom jako puno. Ali, na povećanju i... visoko kvalitetnih smještenih kapaciteta, pretpostavljam da tu ima dosta. Radi se dosta na tom, mm. jer sad privatni poduzetnici i ljudi koji žele investirati Prepoznaj. rade prepoznaju. Oni prepoznaju, oni prepoznaju mm. tu priliku. E to ono št, šta je ono što cijelo Ako širite defetizam, ja da sam ove dvije godine pričao kako ništa ne velja, kako je katastrofa, kako ono, mm. bježimo odavde, vjerujte da ne bi za niko uhvatio nije. Svi bi rekli, ok, vidi, ako on tako kaže, pa vjerojatno župa nešto više zna, pa nemojmo ništa raditi. Ali upravo trebamo suprot raditi. I Imamo jako veliki potencijal u kontinentalnom turizmu. Posebno Osječko Baranjska županija. Izuzetno jaka je Vukovar županija. Izuzetno jaka u tom, u tom dijelu Ilok Vukovar. I onaj dio kompletan cijeli je strašno posjećan. Ali Vukovar naša imala, Baranja, mm, Kopački rit, mm, Đakovo, dvorci naši, eno gastro ponuda je nevjerovatna. Znači ja sam evo u ovom vremenu, u ovih ovaj 12, 13, 14, 15 godina koliko se bavim politikom, obišao nešto malo tih zemalja. Znači stvarno, apsolutno niko nam nije niko nam nije ni blizu što se tiče jeno i gastroponute. Tu nema apsolutno nikakve dileme. često ne cijenimo dovoljno svoje. Ne cijenimo sami sebe, a to je opet korijen ne. onoga što smo na početku pričali. I imamo veliki potencijal i na tom radimo. Zašto ne razviti jednu gospodarsku granu u gospodarstvu? To je turizam koji drži cijelu Hrvatsku. Ogroman je, ogroman je, udio turizma u našem BDP-u. BDP da. Zašto je Istra otišla tako daleko? Zabrinjavajuće ogroman. <laughs> da, i ne bi trebao biti toliko velik, slažem se. Ovaj, zašto je Istra otišla tako daleko? A Istra, unutrašnja Istra nam je na neki način, ovaj, kak bi rekao, primjer koji želimo i mi napraviti ovdje postići. I zašto je Split, zašto je Rijeka, zašto je, zašto je Dalmacija na kraju kraju toliko jako odskočila? Odskočila upravo zato što ima izuzetno jako posjet turista i ogroman obrt upravo sredstava samim dolazkom tih turista. Iako im samo tri mjeseca ili četiri mjeseca traje sezona, mi možemo imati sezonu kroz cijelu godinu i ne tako masovno. možemo imati cijelu godinu jedan kontinuirani dolazak ljudi u našu Slavoniju koji žele jedan mir, sasvim drugačiji odmor od onoga što imate na moru. I, ova, I mi u ovom trenutku možemo jako, jako puno tu napraviti. Jako puno možemo napraviti. I zašto ne iskoristiti tu priliku? Idemo je raditi. I zato radimo puno na kontinentalnom turizmu. I upravni odjel smo uformili unutar sustava Županije koji radi isključivo na projektima razvoja infrastrukture kontinentalnog turizmu. Je moguće privući ovdje na istok Hrvatske Kineze? Pretpostavljam da znate zašto vas to pitam, naime svi znaju da su Kinezi bili kod nas prije ovaj prošlog tjedna, ako se ne varam. Ali ne znam da li naši gledatelji znaju da ste i vi bili u Kini početkom Je, ovog mjeseca. Da. Kojim povodom i kakvi su rezultati zapravo tog posjeta? Ja sam bio 7 dana u Šangaju, žansing u Jans, se zove grad, 80 km od Šangaja. Mali grad će 15 milijuna ljudi. Čet, tripo, ne, tripo, ja. već su od nas uglavnom, Mali. ali grad ono za njihove pojmove minijatura. Mm. I kinezi su nakon toga, ne nije bilo vezano naravno sa mojim posjetom, oni su bili na ovom velikom ovaj, događanju na samitu u Dubrovniku, 16, 17 plus jana, da, kao je da su bilo. su Grci došli. Grci su da. došli, ali sam ja nakon toga bio ponovno u Zagrebu, u, u, to je udruga, to je tvrtka Seba se zove, koja radi na spajanju kineskih i hrvatskih tj. kineskih investitora sa Hrvatima, sa Hrvatskom i obratno, uglavnom je, uglavnom je ovaj priča kineski investitori u Hrvatskoj, malo je nas investitora tamo. I, ovaj, I oni su u četvrtak ovdje u Osijeku. Znači oni mm -hmm. dolaze u Osijek. Dolaze e, jedna gospođa e, koja je predsjednica udruženja asocijacije kineske koja okuplja 8,5 tisuća investitora. Znači, da gospođa? nije gospođa Ju? Je, je. Ta, gospođa Yu koja je bila na, na dnevniku je bilo notorno, u njoj je se mm. govorilo nešto o, i u, u medijima, na nacionalnim medijima. I s njom smo obavili isti taj dan sastanak. Smo mi bili u Zagrebu i ne čekamo da nam niko dođe, mi idemo po njih. Moj odlazak u kinu je bio na poziv njihov. Mm. E, nije bio samo ali su prepoznati naši napori i osječko županije da napravimo nešto što se, po pitanju turizma. I prepoznati su ti naši napori, Smo bili u Berlinu, dva puta u Minhenu, e, u, u Gracu, promoviramo se, radimo, probijamo posebno njemačko tržište i tu smo jako, jako puno napravili i odmah, to se vidi po posjeti e, njemačkih turista, a posebno turista iz Bavarske, koji nam na neki način jako puno pomaže gospodin Selimir Ognjenović, njega smo već bili puno puta spomnili, o ćemo drugom prilikom puno više reći. I pozvani smo u u Jansing na njihov na njihov sajam, na njihovo događanje svih turističkih djelatnika ili većih dijela turističkih djelatnika Kine. Mm -hmm. Jedan od vlasnika najveće turističke agencije, gospodin Gu iz Kine, nije nam je bio domaćin i on je već bio posjetio Hrvatsku par puta. U 96 zemalja svijeta vodi svoje turiste. I do sada je bio u Hrvatskoj na potezu, naravno, Zagreb, Plitvička jezera, Split, Dubrovnik. da. I ovaj, njih jako interesira Hrvatska. Žele upoznati ovaj dio Hrvatske istoka. Nisu do sada imali nikakve kontakte. I od ove godine, mislim od jeseni, da će prve ture Kineze dolaziti ovdje kod nas. Ono što Kineze zanima, to je gastronomija, mm. prvenstveno, a, vina i priroda priroda ih zanima, arhitektura, to je ono povijest, povijest, folklor, povijest, folklor, to ih strašno zanima. Znači njih ne zanima more, plivanje, bazeni, sunce, kupanje, to, to njima apsolutno nepoznanice, njima i Vidimo, znači, znači. većina je zapravo gostiju iz tih azijskih zemalja, su zapravo u Zagreb dolaze. Da. To je njima Zato i Pličička je, jezera. Da. Zato što kad netko ode u Kinu mm. i obavi razgovor sa nekim od njih i on kaže da, on nije iz Slavonije, on iz Zagreba i normalno čovjek kaže dođite kod nas prvo u Zagreb, onda vas odvedemo na politička jezera i politička jezera, sad Kina zna za politička jezera. I oni ih zovu uh, 16 jezera. Tako Aha. nazivaju naša politička jezera i svi znaju za 16 jezera i svi ovdje pogledaju politička jezera. Dubrovnik im je mi izuzetno interesantan i Split. Hmm. I to su rute na kojima se oni nalaze. Ali nikad niko ih nije rekao pa da možete doći u Osim, možete pogledati Točku tvrđu, Đakoviću katedralu ili Kopački Ono što je gospodin Gub bio vidio, a vidio upravo to, on traži sada suradnje ovdje da može početi odrađivati aranžmane da mogu početi dolaziti ovdje. I to će sad početi slagati, to će ići. Uh, treba napomenuti to da njih u ovom trenutku ima milijardu i po u Kini. Mm -hmm. Milijardu i po stanovnika je u Kini Kineza. Tržište je abnormalno veliko i u ovom trenutku mislim jedno od tržišta koja je definitivno spoložio sa najvećim kapitalom. No nikakve da ono što je još bitno zapomenuti, zbog čega Kinezi toliko cijene prirodu, zbog čega cijene... Ovaj... Zato što je kod njih da. dosta smoga, čini da. mi se. Evo, znači, čovjek koji nam je bio provoditelj u tom gradu, Šangaj je na obali i Šangaj nije u tom smogu, jer vjetrovi sa mora to na neki način raspi... rastiraju, ali u tom gradu u kojem smo bili, znači, on je sam rekao da dvije godine nije vidio plavo nebo, sunce, mjesec, izvijesti. E sad vi zamislite kad dođete ka E sad, ono što kada mi opet svoje naše potencijale ne cijenimo toliko, voda, rijeke, jezera, more su zagađeni jako, zrak je jako zagađen, općenito Kina je ogromna zemlja, moćna, snažna zemlja, ali od prirodnih ljepota i nekakih pezašta možete tamo biti. To tamo ne možete vidjeti. I zato im je Hrvatska nevjerojatna i oni Hrvatsku obožavaju i oni su jednostavno zaljubljeni u Hrvatske, Hrvatsku, Hrvatske pejzaže i na neki način ovaj, idemo i dovesti u Slavnju. Vidimo da je industrija ne mora imati samo dobre strane. To je vjerojatno da. taj smog i to je jedna od loših strana. Definitivno. Spominjali ste nekoliko puta zapravo nas pet župana, nas pet slavonskih županija. Kakva je zapravo međusobna suradnja? Spominjali ste i sinergiju. Kakva je suradnja s njima? Ima li ono zavisti podmetanja nogu ili je do uvijek onako baš sve po dogovoru. Imali li možda razmimoilaženja u mišljenjima? Gledajte, pet županija, pet župana, naravno da vi ne možete imati jedinstveno razmišljanje o svemu. Ali ono što je, naravno da svako od njih... I... Jeste prvi svi u iste političke opcije? Jeste? Jesmo, jesmo. Onda o, pretpostavljam da malo pa lakše. Pa je lakše, malo je lakše, da. O, a, s, e, naravno da svako od župana, pa tako i ja, najviše želim dovesti u moju županiju. Tako i oni. Pa da, I biti. to je apsolutno. Znači, moramo imati razumijevanje jedan za drugi. Nema podmetanja nogu, jer je dosta toga bilo. I ja u pravilu ne sudjelujem i ne želim sudjelovati u takvim političkim aktivnostima i organizacijama u koje ćemo gledati ko će koga prevariti. Mm -hmm. Ja ću bolje onda djelovati sam, funkcionirati sam, nego raditi takav ovaj, način, jer nema od toga ništa. To u pravilu nikad nikom ne donese ništa dobro. E, naravno da ima ovaj, rasprave o svemu, ali mi nastupamo zajedno. Zašto zajedno? Zato što naših pet županija broji nešto manje od 800.000 stanovnika zato što naši pet županija je na razini jednog osrednjeg malog grada europskoga da ne govorimo u svjetskim razmjerima zato što mi površinom nismo veliki nema nas puno i ako budemo nastupali svako posebno i zasebno nećemo ništa napraviti osječko baranjska županija je najveća ima najveći broj stanovnika i najveća površinom. Ali opet ovaj, ne želimo ni mi samostalno nastupati. Mm. Želimo uključiti Podravsku, i Viročko Podravsku, i Požko Slavonsku, i Brodsko posavsku i Vukro Na taj način ćemo napraviti sinergijski i kad idemo prema Zagrebu i kad idemo sa nekim našim aktivnostima, apsolutno onda se drugačije to sagledava i drugačije ide. Dogovorili smo se oko zajedničkog nastupa u Briselu, dogovorili se oko svega, imamo koordinacije, potpisali smo sporazume, u kojima na zajednički nastupamo i sad u ovim danima hrvatskog turizma i u svemu onome što je. Nismo jedni mi drugi konkurencija, mi smo jedni drugima rješenja ako budemo bili pametni. I u ovom trenutku tako se i ponašamo. Mi znači to tako i biti u budući. Toko u ovom prvom dijelu, sad ću napraviti jednu iznimku, dragi gledatelji. Nadam se da nam nećete zamjeriti umjesto telefona danas. Evo, duže nam se malo ovaj razgovor o ovim projektima i neka je, drago mi je da ih ima. Umjesto telefona poziva Iskoristit ću ovih posljednjih par minuta e, za razgovor s vama. Osim što ste župan Osječko-Baranski, vi ste i član predsjedništva HDZ-a. Volio bih s vama malo porazgovarati na dolazićim europarlamentarnim izborima koji su na programu 26. svibnja, ako se ne nam. Tako e, bliže se izbori, krov, demoskop, e, je naklonjen vašoj stranci, prognozira vam... Da naklonjen su birači. Naklonjen su birači, dobro. Dobro, kroz ovaj, da. Pokazuje kako su birači naklonjeni vašoj da. stranci. Predviđu vam se relativno pobjede na izborima. 4, 5, 6, 7 mandata. Što bi nekako vas osobno zadovoljilo? Ja mislim da je... Da je zasigurno pet mandata, ali ja mislim da će šesti mandat biti ovaj, da će biti šesti mandat to e, Zbog čega to kažem? Kažem iz jednostavnog razloga, kad pogledate političku scenu i kad vidite kako, na koji način politika u ovom trenutku Hrvatskoj funkcionira, jednostavno nemate izbora. Nemate izbora. E, pogledajte sabor, pogledajte vođa oporbe, pogledajte oni koji misle da su oporbe, oni koji žele biti oporba. I pogledajte Hrvatsku demokratsku zajednicu. U ono ovom slučaju prvenstveno govorim o premijeru Plenkoviću. Čovjek koji je definitivno promijenio HDZ, po meni na bolje i koji je u ovom trenutku hadezeu donao već pobjede i na Europarlamentnim izborima koji su bili onda, prvi i drugi i koji je donao pobjedu na izvanrednim parlamentarnim izborima dva mjeseca nakon što tri mjeseca nakon što smo sami sebi srušili Vladu, koji je okrenio potpuno trendove političke, koji je primirio političku scenu u Hrvatskoj na način da više nema, nema praktički stranke koja u ovom trenutku piri za vrat HDZ-u, nema u ovom trenutku. Istog svega i iz svih ovih rezultata o kojima govorimo, kad govorimo o svim aktivnostima koje ova vlada radi, i svi onim stvarima s kojima se bori, a to su kostori iz ormara koji su ostali e, i 20 godina su čučali u tim ormarima, se sada obračunavamo i rješavamo. E, svi gospodarski pokazatelji, svi pokazatelji koji idu, idu jednostavno u pususu i uzlaze su putanje. I u ovom trenutku stvarno ne vidim ni uh, jednu stranku, ne vidim ni jednog lidera koji bi mogao zasjeniti u ovom trenutku uh, ovu vladu znači čelu sa premijerom Pletićom. Može, ja može li hdz možda mu ne može naštetiti niti jedna druga stranka ili drugi politički lider, može li HDZ naštetiti sam sebi? To se mnogi pitaju no. ovako. Nekoliko stvari ćemo se dotaknuti. Miro Bulj danas u jednom razgovoru kaže za, dobro, to je njegov osobni stav, za pola kandidata s liste HDZ-a nije nikad u životu čuo. S druge strane, neka utjecajna istaknuta imena, neki senatori su izostali. Može li to utjecati na rezultat? Znači, HDZ je uvijek u prošlosti. A to je posebno bilo u Osijeku i u Osijeku-Balenskoj županiji. Uvijek bio sam sebi najveći problem. Tako? I isto tako je bio problem na nacionalnoj razini. Upravo što sam rekao na početku, Plenković uspio, uspio je stabilizirati stranku. Uspio je stabilizirati stranku, ali ono što je najbitnije, uspio je vratiti povjerenje birača u stranku. I birači su birali HDZ već drugi puta, treći puta, drugi puta. I kad govorimo o ovim privremenim lokalnim izborima, četvrti, peti, šesti puta, ali bilo je niz lokalnih izbora uh, u ovom međuvremenu I vidjet ćete da će to uspjeti napraviti i ovaj puta. Ali ovaj, kad govorimo o Miri Bulju, gledajte, Miro Bulj je pripadnik je uh, oporbe. I normalno da Miro Bulj neće ništa afirmativno, niti ništa pozitivno reći. I mislim da Miro Bulj uopće nije relevantan osoba da kaže za nekog da je potpuno nepoznat ili da on pripućuje za njega. Pa i za Miru se pripučulo prije tri ili četiri godine, tri godine kada je ušao po prvi puta u Sabor i potrudio se u svom djelovanju radu u Saboru da cijela Hrvatska danas zna za njega. Znači vjerujete u listu? HDZ. Ma, apsolutno da vjerujem u listu. E, strahujete li da će dio stalnog biračkog tijela HDZ-a možda otići e, nešto desnije? Uvijek je to tako bilo, gledajte. Znači, uvijek, desnica je uvijek, uvijek imala na neki način odmak od HDZ-a i to je dugo, dugo egzistiralo određenim političkim strankama koji su bile dio, dio sabora. Na prvi mjer, u Saborskog... parlamentarnim izborima je HDZ išao u koaliciji s tim nekim desnim je. strankama što je donijelo 40 i nešto posto glasova, ako se je. ne varam. Slažem se s tim, tako je. U je. ovom trenutku desnica, po meni u Hrvatskoj, je potrebna. Znači, tu nema nikakve dileme. Ja bih volio da postoji jaka desnica u Hrvatskoj. Volio bih da postoji kompaktna desnica u Hrvatskoj. Ali desnica koja će biti kompaktna, koja će biti jedinstvena. U ovom trenutku desnica je razmrvljena već, već pa od raspada Hrvatske stranke... Ne znam baš je prav... da biste to kao, kao, kao član HDZ-a željeli ujedinjenu desnicu. Vidite, e, gledajte, desnici, svaka, svaki saziv Hrvatskog sabora, svaka parlamentarna, svaki parlament treba imati u svom sazivu i desnicu. I, i krajnju desnicu i krajnju ljevicu. Treba čuti glas. No, I ljevica je razjedinjena. Naravno, <gledan> ali treba čuti glas. Mm. Ne, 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 Ja ponavljam ponovno. Ja bi volio da postoji konsolidirana desnica na političkoj sceni Republike Hrvatske. Koliko će ona biti jaka, to će ovisiti o njoj. Ali da postoji konsolidirana, naravno da ne bi volio da bude jača od, od, od stranke koja ja pripadam, to je definitivno. Ali da postoji konsolidirana, zašto? Treba čuti glas desnice i treba biti taj, taj glas desnice u, u javnom prostoru izrečen. U ovom trenutku ne postoji konsolidirana desnica, razmrljena, razmrljena je već desetljećima. I zato je se niz glasova, niz, ogromno broj glasova, baca u bunar koji u biti bi možda mogao biti ovaj, okupljen oko jedne osobe, oko jednog, oko, jednog, oko jednog čovjeka, oko jedne stranke. U ovom trenutku to u Hrvatskoj nije. Gospodja Ruža Tomašić i ekipa ne, može, Ru... ne mogu se dogovoriti očito. Gospodin Hasan Begović, gospodja Esih i sa Ružom Tomašić. Pa o to vam to. priča. E, to je to. E, Možda je um... vrijeme za nekog trećeg, ne znam, nemam pojma. Ali u, definitivno ovaj, takva desnica ne koristi prvenstveno desnici, ljudima koji glasaju da desnicu, a ne koriste ni njima, jer sa takvim stavom neće sigurno ovaj, svoje političke ideje uspjeti stvari. 4% i posto i 8% to je jedan mandat, zar ne? To su otprilike... To može biti čak i dva mandata. Možda čak i dva mandata. Mogu li rejtingu HDZ-a naštetiti ovi pravosudni problemi? Ministrice Žalac i Potpredsjednika Sabora gospodina Brkića. Te skroz dok je politike i dok je ovaj, dužnosnika ministara, uvijek je tu naravno i pravosuđe, uvijek su tu e, da li afere više-manje izmišljene ili neizmišljene, da li su to afere realne, nerealne, to će pokazati sudski postupci. Ja u ovom trenutku e, ne želim i nisam kompetentan i nisam ovlašten da to komentiram. Znači neću to komentirati, kao prvo. Iz, iz moje pozicije unutar stranke nisam zadužen da bi to komentirao i ljudi koji su hierarhijski uh, iznad mene koji će to komentirati, koji to već komentiraju, a, a, a na drugi način iz drugog razloga ne želim komentirati da je to pravosudnici postupci u pitanju. Kraj krajeva, kraj, ovaj, kad se završi sve to, značemo ono na čemu smo i onda ćemo možda moći donesiti znači nekakav konkretni zaključak. Zadnje pitanje naše današnje emisije zašto bi hrvatski građani trebali izaći na europarlamentarne izbore prije pet godina svega 25% ih to učinilo? Hrvatski građani bi trezili na sve izbore. Hmm. Neovisno za koga će glasati, kad ja to kažem, znači naravno ne moraju glasati, niti, niti mislim da trebaju glasati za opciju koju ja pripadam, ali mora se izaći na izbore. Jer ako ne budu građani birali, birat će don't, birat će jedna mala, mala, mala manjina i onda ćemo opet imati problem da ćemo svi imati kritiku ili svoje mišljenje o politici i o odabiru ili onima koji su pobjedili, oni koji su zgubili, a taj dan nismo izašli na ni izbore, nismo glasali. Stara posljedica kaže da narod zaslužuje vlast kakvu ima. Znači, ako nešto ne valja, birači treba izaći i mijenjati to. Ne treba biti izlaznost 20%, 15, 30% izlazu, bilo bili da 80-85% mm. izlazu. I tada bi vidjeli pravo stanje i pravo razmišljanje i sklonosti našeg biračkog tijela. Ali, Mislim da oni koji ne izlaze na izbore da je njima potpuno vjerojatno svejedno. Tako da onda evo, ono što izađe, to će ono birače što izađe oni će odabrati ko će pobijediti i u ovoj utrci i u utrci koja dolazi pre kraj godine, to je za mjesto predsjednika predsjednice države, to je nakon toga su parlamentarni izbori, pa evo vidit ćemo. Lakše biti defetist. Očito A, to godine. je puno lakše kod nas. I to je kod nas jako moderno. Puno hvala što ste došli nakon ovog napornog, vjerujem, hvala. napornog dana. Hvala naravno i vama na pozornosti, dragi gledatelji. Ostanite uz naš program i želim vam laku noć. Ponovno, ponovno vas pozdravim iz ovog studija točno za tjedan dana.